Mi idemo kratko na predah, a vi ostanite svakako uz nas. Moj idući gost bit će i predsjednik SDP-a Peđa Grbin. Ispričavam se, krivo sam čula upute. Idemo odmah u Hrvatski sabor. Ondje nas čeka Peđa Grbin, dakle predsjednik SDP-a. Gospodine Grbin, dobar dan i dobrodošli u program N1. Dobar dan i vama. Hvala na pozivu i pozdrav cijenjenim gledateljicama i gledateljima. Gospodine Grbin, idemo odmah prokomentirati predsjednika Milanovića. Da je možda ovo jučer sve izgovorila bivša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, biste li bili prvi koji bi napali tadašnju predsjednicu radi svega izgovorenog i za slučaj Zec i za genocid? Ja bih prije svega ipak volio reći da je prije nešto više od sat vremena u Hrvatskom saboru usvojen proračun za 2022. godinu koji će determinirati dobar dio života u našoj državi. Ali očito smo mi u Hrvatskoj tako nasađeni da usvajanje temeljnog financijskog akta u jednoj zemlji nije ključno političko pitanje. Da je sve ovo što je jučer izgovorio predsjednik Republike Hrvatske izgovorio netko drugi, rekao bih isto ono što sam rekao prije nekakvih pola sata vašim kolegicama i kolegama, što ću reći vama sada. Stav je SDP-a da se u Srebrenici dogodio genocid i oko toga nemam potrebu to detaljnije pojašnjavati. Stav je SDP-a da se u Zagrebu prije 30 godina dogodio strašan zločin, da je jedna obitelj izvučena iz svojeg doma, da je jedno dijete ubijeno, nakon toga pokopano na obrancima Sljemena i ostavljeno da trune i da to nije pitanje odštete, da to nije jedan fiškalski stav natezanja sa nekime da li će se isplatiti naknada štete od kune više ili kune manje, već da je to odgovornost države i odgovornost društva, da se sa takvim zločinima suočimo, ali isto tako da krivce za te zločine privedemo pravdi. A ovdje krivci za taj zločin nisu mogli biti privedeni pravdi zbog jednog potpisa na spisu sa inicijalima v.š. Je li možda to trebala biti jučerašnja poruka predsjednika Milanovića, da oni koji su počinili taj doista okrutan i stravičan zločin u ovoj državi pod pokroviteljstvom ove države nikada nisu kažnjeni, umjesto toga što je rekao dobili su odštetu i što još? Mora malo i glumiti njegovu odvjetnicu, nije to jedino što je on rekao. On je kasnije povukao paralele sa drugim zločinima gdje je inzistirao na tome zašto Milorad Pupovac i neki drugi ne dolaze i na ta stratišta koja su počinjena sa srpske strane prema Hrvatskoj. Ali evo, vratimo se tome. Je li poruka zapravo trebala biti na tome da Hrvatska država je svjesno odlučila te ljude ne kazniti? Točno. Predsjednik Republike jučer je govorio i o drugim stvarima. Predsjednik Republike je jučer i rekao da se za genocid ne može kriviti narod. Ne može hrvatski narod biti genocidni narod, ne može srpski narod biti genocidni narod, ne može njemački narod biti genocidni narod. Oni koji su počinili genocid imaju ime i prezime. Oni koji su počinili zločin, ratni zločin, drugi zločin, imaju ime i prezime. I namjerno to govorim upravo da bih se nadovezao na ovo što ste rekli. Da, Hrvatska država je propustila napraviti ono što je bilo potrebno. I to je poruka koju treba poslati vezano uz slučaj Zec. Netko je, zbog svoje nacionalnosti, zbog svoje nacionalne pripadnosti, u mraku zagrebačke noći izveden i ubijen. Mučki, podlo, podmuklo, na najgori mogući način i pušten da trune na obroncima Sljemena. Ponovit ću još jednom, to nije pitanje odštete, to je pitanje velike društvene odgovornosti. Naravno da je zločina bilo i drugdje. Mi te zločine obilježavamo. Mi sudjelujemo kao stranka, kao društvo i u koloni sjećanja u Vukovaru, komemoriramo zlo koje se dogodilo u Škabrnji, odlazimo u Jasenovac, pokloniti se onima koji su tamo stradali, onima koji su nevini, dobili metak, prerezani su im vratovi ili su na drugi način usmrćeni. Mi se žrtvama moramo pokloniti. Ali dio tih žrtava, samo ću vas kratko zaustaviti, gospodine Grbin, ima ime i prezime. Gospodine Grbin, i oni postaju nije sporno, simbol, oprostite, ali zlada samo me da ne završim, čujete. Oni postaju simbol
Kaže, moram vas malo prekinuti, nije sporno da SDP da, to čini. Da, jako vas slabo čujem, možete ponoviti. Kaže, moram vas kratko zaustaviti, nije sporno da SDP komemorira žrtve. Međutim, samo ću još jednom ponoviti pitanje, je li jučer poruka Milanovića trebala ići u smjeru da zločinci koji su dakle ubili obitelj Zec nisu nikad kažnjeni u ovoj državi, a ne se referirati dobili su odštetu i što još da Hrvatska država za njih napravi. To mi niste odgovorili. Što je predsjednik Republike trebao reći, nije trebao reći, mislio kada je nešto kazao je pitanje koje ćete postaviti njemu, a za to ćete, siguran sam, vrlo brzo imati prilike. Ono o čemu ja govorim je moj osobni stav, ali i stav stranke kojoj sam na čelu. A to je upravo ovo što sam rekao. Zločinci nisu kažnjeni i to je odgovornost države. Ali ne samo da nisu kažnjeni, mi smo otišli korak dalje. Neki od njih su u HDZ-ovoj nomenklaturi 90-ih i napredovali. I ponovit ću, na spisu koji je trebao rezultirati kažnjavanjem onih koji su priznali ubojstvo obitelji Zec, stoje inicijali V.Š. koji su zaustavili progon ubojica. Znam na koga se referirate, odnosno pretpostavljam, budući da vi nećete izgovoriti puno ime, onda ga neću izgovoriti ni ja, ali jasno je da pod pokroviteljstvom države je to pušteno, da ljudi nikad ne odgovaraju za taj zločin. Idemo sad na još jednu temu, a ona se tiče dakle novog šefa zagrebačkog SDP-a koji je odmah svoju legitimaciju pokazao time da je zatražio da se Trg maršala Tita vrati u Zagreb, iako je Zlatko Hasanbegović taj koji je odgovoran zašto je on maknut iz Zagreba. On danas ovdje u studiju kaže da taj prvi potez gospodina Gotovca ukazuje na sav jad i bijedu ljevice. Evo, kako to komentirate? Pa za početak komentiram da je upravo kolega Viktor Gotovac, predsjednik zagrebačkog SDP-a, u subotu navečer rekao da se jedna od ulica u Zagrebu treba nazvati po Aleksandri Zec. Govorim o tome da je kolega Gotovac u nekoliko svojih nastupa govorio i o brojnim drugim stvarima koje se tiču funkcioniranja Zagreba, od pitanja koja se odnose recimo na gospodarenje otpadom do brojnih drugih, ali očito njegova izjava koja se tiče Josipa Broza Tita i njegovog trga izazvala najveću pažnju kod javnosti. A i više od toga kod medija, jer sam primijetio da ste zadnjih nekoliko dana u Saboru i vi trčali od zastupnika do zastupnice i pitali ih za njihov stav o Trgu maršala Tita. Dobro, je li doista samo maršal Tito ono što može biti seksi u SDP-u, budući da sam Gotovac kaže da SDP napokon mora postati seksi, jer valjda ste sada nezanimljivi, možda dosadni ili eto što već, kada on traži taj seksi pil u stranci, može li ga se doista naći preko Tita? Kao što sam rekao, mediji, pa i vi osobno ste upravo taj dio izdvojili. Niste me sad pitali o tome kako poboljšati izbrinjavanje otpada u gradu Zagrebu. Niste me pitali o tome zašto za sljedeće godinu smo u proračunu predvidjeli za 2022. 6 milijardi kuna za zdravstvo manje. Vi ste upravo tu temu izdvojili. Što se toga tiče... Pa naravno, zato što je to čovjek rekao da će mu biti prvi potez u Zagrebu. Neke sam vam spomenuo. Gospodarenje otpadom, postoji zdravstvo. Dopustite da završim, ako nije problem, jako vas slabo čujem i teško je voditi razgovor gdje me prekidate svaki tren. Dakle, što se nas u SDP-u tiče, Josip Broz Tito je simbol antifašističkog pokreta u kojem je Hrvatska oslobođena od onih koji su činili strašne zločine. Za nas je Josip Broz Tito simbol antifašističkog pokreta koji je u okrilje Matice Hrvatske vratio Zadar, vratio Rijeku, vratio Istru, vratio naše otoke. Dakle, osoba kao što je on treba biti obilježena u glavnom gradu Republike Hrvatske. Hoće li se to dogoditi ili neće, to nije pitanje na koje može odgovoriti sam SDP, ruke za to trebaju dignuti i drugi. Hoće li se o tome raspravljati ili govoriti uskoro, to u ovom trenutku nije tema. Odgovor je jasan. Da, ja mislim da on treba imati svoje mjesto među zagrebačkim ulicama i trgovima.
Ali ponovit ću još jednom. Kolega Gotovac je govorio o brojnim drugim stvarima. Zanimljivo je da je upravo baš ova i kod vas medija i kod javnosti izazvala najviše rasprave i najviše reakcija. Tako da kada gospodin Hasanbegović govori o jadu i bijedu ljevici, i on bi se trebao osjetiti da je njegov program, za razliku od programa gospodina Gotovca, koji ima brojne druge stvari, uključivo jedino i isključivo micanje tog imena sa karte Zagreba. Tako je, to je bio glavni, možda i jedina točka njegovog programa. Naravno da smo pitali o Titu, budući da je gospodin Gotovac rekao da bi mu to bio prvi potez, ako je nešto nečiji prvi potez, onda sigurno i zaslužuje pažnju. Evo, pred kraj razgovora, kad smo na temi Zagreba, jeste li vi zadovoljni koalicijom s Možemo i kako gradonačelnik Tomašević vodi grad Zagreb u ovih prvih 6 mjeseci? Gradonačelnik Tomašević se suočio sa ogromnim problemima. Suočio se sa praznom gradskom blagajnom, suočio se sa brojnim dugovima, suočio se sa brojnim kompromitiranim ljudima protiv kojih se vode kazneni postupci zbog korupcije i organiziranog kriminaliteta, i mi u SDP-u smo mu odlučili pomoći da te stvari riješi i da Zagreb učini boljim. Nakon ovih 6 mjeseci od kada je preuzeo dužnost gradonačelnika, bez obzira na to što stvari uvijek mogu biti bolje, ja ću reći da sam zadovoljan. Pred nama je ovih dana usvajanje proračuna za 2022. godinu. Pred nama je rješavanje brojnih problema, od smeća, od nedostatnih mjesta u vrtićima u gradu Zagrebu, kojima ćemo se zajedno baviti, i mislim da ćemo pred građane za 3,5 godine moći izaći uzdignutog čela i govoriti o vrlo konkretnim stvarima koje smo do tada napravili. Gospodine Grbin, puno vam hvala. Evo što ste se iz Sabora, cijelo jutro traje glasovanje o proračunu, uključili u program N1. Doista jest nezgodno ovako razgovarati. Ne čujete baš sve, ali evo, bit će i prilike da onda uživo u studiju kažemo sve što imamo za reći. Hvala vam još jednom što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala vama na pozivu.